16 najboljih savjeta za mentalno zdravlje koje sam ikada pročitao. Ako se osjećate kao da mrzite sve, jedite. Ako osjećaš da te svi mrze, spavaj. Ako se osjećate kao da mrzite sami sebe, istuširajte se. Ako osjećate da svi mrze svakoga, izađite van. Ako se osjećate preplavljenim svojim mislima, zapišite ih. Ako se osjećate izgubljeno i usamljeno, nazovite prijatelja. Ako se osjećate zaglavljenima u prošlosti, planirajte budućnost. Ako ste zabrinuti zbog budućnosti, usredotočite se na sadašnjost. Ako osjećate da niste dovoljni, navedite svoja postignuća. Ako osjećate da ništa ne možete kontrolirati, organizirajte nešto malo. Ako se osjećate nevoljeno, učinite nešto lijepo za sebe. Ako osjećate da vas nitko ne razumije, izrazite se kreativno. Ako se osjećate nemirno, prošećite dugo. Ako želite odustati, sjetite se trenutka kada ste uspjeli. Ako se osjećate nevidljivo,